Evo drugari, pošto neki od vas smatraju da signal koji hvatam sa 5G mreže u stvari dolazi sa mog telefona, ja sam uključio na mom telefonu 4G plus mrežu koju hvatam kada izađem napolje. Sada ću vam pokazati da se radi o mom telefonu, ući ću u Play Store i ovako, samo malo, vidite tu, Mabus Channel. Dakle, radi se o mom telefonu. Sada ću da uključim ovaj uređaj, da vidite koliko će biti zračenje. To jest, ono neće biti toliko veliko. Evo vidite, tu je blizu telefona ovaj uređaj i nema zračenja. Evo, ovaj uređaj zapravo držim između dva telefona sada i nema nekog povećanog zračenja 4G mreže. Dakle, signal koji hvatam sa 5G antena isključivo dolazi samo od njih. Evo vidite. Sada ću da uključim kameru na mom telefonu, da vidite. Evo, kamera je uključena. Kao kad snimam 5G mrežu. Evo, tu je. Evo vidite. Dakle, još jednom sve da prođemo, da vas uvjerim 100%. Evo vidite, tu je 4G signal, 4G+, mijenja se. Dakle, da prođemo još jednom baš onako kako ja to radim kada izađem vani, da me ne bi maltretirali, znači da je nešto laž ili prevara. Dakle, tu je moj telefon, tu je ovaj uređaj. Ja ću sada na mom telefonu uključiti kameru. Ok. Uključit ću video zapis, uključit ću snimanje. I sada vidite moj telefon snima. Tako. Sada ću uključiti ovaj uređaj. I sa mojim telefonom koji odmaknem kao kada izađem napolje kada snimam, vidite, nema nikakvog povećanog zračenja dok ga držim iznad. Evo vidite, snimanje je na njemu uključeno. Reci mi, molim te, koje bolesti može da izazove prekomjerno zračenje od radio talasa, to jest radiofrekvencije, preko 50 mW po metru kvadratnom? Prekomjerno zračenje od radio talasa, posebno radiofrekvencija preko 50 mu po kvadratnom metru, može potencijalno izazvati nekoliko zdravstvenih problema. Međutim, važno je napomenuti da većina ljudi nije izložena takvom nivou zračenja u svakodnevnom životu. Evo nekoliko mogućih bolesti koje se povezuju sa prekomjernim zračenjem od radiotalasa. Prvi, elektromagnetna preosjetljivost, EHC. Neki ljudi tvrde da su osjetljivi na elektromagnetsko zračenje i mogu doživjeti simptome poput glavobolje, umora, vrtoglavice i problema sa spavanjem. Međutim, većina medicinskih istraživanja nije uspjela dokazati postojanje EHC-a kao stvarnog medicinskog stanja. Drugi, rizik od raka. Iako su istraživanja pokazala da dugotrajna izloženost visokim nivoima radiofrekvencijskog zračenja može povećati rizik od određenih vrsta tumora, kao što su gliomi mozga i akustični neurinomi, veze između zračenja i raka nisu potpuno razumljene i daljnja istraživanja su potrebna. Treći, termalni efekti. Prekomjerno izlaganje visokim nivoima radiofrekvencijskog zračenja može dovesti do povećanja temperature tkiva, što može izazvati opekotine i oštećenja kože. Međutim, ovi termalni efekti obično se javljaju samo pri visokim nivoima izloženosti, daleko iznad onoga što se obično sreće u svakodnevnom životu. Pozdrav drugari,
Evo, nalazimo se na sajtu Telekoma Crne Gore i oni na njihovom sajtu kažu da vode računa o sigurnosti i da brinu o okolini. Kažu, pridržavamo se strogih sigurnosnih standarda, a posebnu pažnju posvećujemo brizi za okolinu. Koristimo opremu najnovije generacije koja je u skladu sa svim propisanim standardima. Osim naših napora, uvođenje 5G mreže zakonski je regulisano i pod stalnom je kontrolom nadležnih institucija. Sada ću ja otići da provjerim, da vidim da li su njihovi standardi tačni, da li vode računa o sigurnosti, da li vode brigu o okolini. Posjetit ću njihovu antenu koja se nalazi na starom aerodromu, nekih 500 metara od moje kuće, pa ćemo da vidimo da li su očitavanja u granicama normale ili su abnormalne. Kao što možete vidjeti, drugari, ljubičastom bojom obilježene su tačke na kojima se nalazi 5G mreža u Podgorici. Lokacija na koju ću ja da idem je upravo ova ovdje, vidite. Dakle, ulica Radovana Zogovića. Evo vidite. I tu se nalazi na jednoj zgradi 5G antena. Ovdje tačno na ovoj raskrsnici. Ovo je moje biciklo kao što vidite, ali ovaj videoklip ne tiče se mog bicikla, već se tiče toga što ću sa mojim biciklom otići da posjetim 5G antenu koja se nalazi na starom aerodromu u blizini škole Pavle Rovinski. Da krenemo da vidimo šta možemo tamo naći. Evo vidite, drugari, približavam se lokaciji gdje se nalazi 5G antena. Dakle, radi se o anteni koju je postavio T-Com. I vidimo čitavom ovom ulicom pojačano je zračenje dok se približava. Trenutno je srednja jačina, dakle već čitavom ovom ulicom zračenje nije u normali, koliko bi trebalo da bude, a vidjet ćemo kako će to da izgleda kada se približimo. Evo ga, sve jače i jače. Dakle, to je ta ulica. Sad ovdje lijevo skrećem. Tu vidite ovaj balon, tu je škola. Dakle, antena prema mapi koju sam ja gledao nalazi se ovdje lijevo. Sada je trenutno zeleno. Znači, antena bi trebalo da bude ovdje negdje u blizini. Ovim zgradama gore negdje. Mislim ovdje na raskrsnici ovoj daje. Tu negdje. Sad ćemo da stanemo da vidimo. Evo vidite zračenje. Dakle, ovdje se negdje u blizini nalazi ova antena. Dakle, sad da siđem. Evo vidite, drugari, to zračenje ovdje. Negdje na krovovima ovih zgrada se nalazi ta antena. Ovako, ja nisam u mogućnosti da je vidim, ali vidimo ovdje očitavanja malo manja nego na lokaciji gdje sam bio kada sam snimao prošli videoklip. Dakle, to bi otprilike neđe trebalo da bude ta antena na ovim zgradama. I sada T-Com kaže da su ta njihova očitavanja, da je zračenje u granicama normale. Međutim, da bi bila u granicama
da bi ta zračenja bila u granicama normale, meni ne bi smjelo da se pokazuje ovdje ni ova žuta boja, ali to se dešava. Dakle, antena je neđe gore sakrivena da ne može da se vidi. I ja imam tu pojačano zračenje, sada ću da uđem malo da vidim. Dakle, sada smo ispod zgrade, malo bliže i očitavanje su slabija. To bi drugim riječima trebalo da znači da ukoliko se pomjerim tamo prema školi, da će očitavanja biti veća. Dakle, definitivno antena se nalazi na ovoj zgradi. Dakle, drugari, ovaj videoklip koji ste gledali, snimao sam ga zapravo juče, danas je novi dan. U međuvremenu dobio sam poruku od jednog mog pratitelja koji tvrdi da treba da uključim avionski mod kada snimam ovaj 5G signal iz razloga jer je moguće da u stvari ja ne hvatam 5G mrežu, već da je to odraz na moj aparat od mog telefona kada uključim 4G mrežu ili uopšte kada je uključen. Dakle, ja ću sada otići na istu poziciju, pokazat ću vam, snimat ću ekran mog telefona, uključit ću avionski mod, pa ću da ponovim testiranje kako bih vam dokazao da moj telefon, to jest njegovo zračenje, nema nikakav uticaj na ovaj uređaj koji mjeri 5G zračenje. Dakle, krećemo i da ponovimo test. Evo, drugari, opet se nalazim na istom mjestu. Kao što vidite, gore mi je uključen 4G. Ja ću sada isključiti 4G ovdje. Uključit ću mobilne podatke, to jest uključit ću avionski mod ovdje. Evo vidite, avionski mod je uključen. Sada ću uključiti kameru. I vidite, nalazim se na istom mjestu. To je ona zgrada. Tako, tu je ova druga koju sam već snimao i sada ću da uključim ovaj aparat, znači bez prekidanja ovog videoklipa. I evo vidite. Bez obzira što je moj telefon u avionskom modu, opet imamo pojačano 5G zračenje na istom mjestu gdje sam bio jučer. Evo. I sada ću da odem na onu drugu lokaciju tamo, gdje sam snimio preko 100 mW po metru kvadratnom, da vidite kolika će očitavanja tamo biti. Evo vidite. Evo vidite ovdje. Također preko 100 mW hvata, preko 100 mW po metru kvadratnom. Evo je, u avionskom modu. Bez bilo kakve mreže. Dakle, drugari, nema potrebe da me provjeravate. Sve što se objavljuje na mom kanalu, to je ono što ja smatram da je istina, sa mogućnošću da mogu da pogriješim. Ja nisam niti Fest TV, niti Balkan UFO, nisam čovjek koji obmanjuje ljude. Iz tog razloga dijelite ovaj videoklip, pomognite drugim ljudima da se edukuju, da shvate u kakvom svijetu žive. I to je to. Pozdrav, do sljedećeg videoklipa.